Manje o mladima, više o umirovljenicima govorilo se proteklog tjedna i to onima koji nemaju pravo na mirovinu. Mnogi su se uzbunili zbog najave koja je stigla. Naime, vlada razmišlja o uvođenju nacionalne mirovine za one koji nemaju ni dana radnog staža. Iako je riječ tek o načelnoj ideji, mnogi joj se protive. A to je tek jedna od tema za našu večerašnju gošću, ministricu Nadu Murganić. Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik Nove TV. Hvala lijepo i dobro večer vam. Evo ministrice, nacionalna mirovina, je li to predizborni trik ili realno obećanje? Ne radi se uopće niti o predizbornom triku, niti o bilo kakvom obećanju, nego o tome se ovih dana puno govorilo iz razloga što je u javnosti izišlo na e-savjetovanju naša nacionalna strategija o socijalnoj skrbi za starije osobe. U radnoj skupini pri izradu svakih dokumenata, pogotovo strateških, ima jako puno zainteresiranih predstavnika različitih skupina, tako su i bili umirovljenici i to i predstavnici sindikata umirovljenika, kao i predstavnici Nacionalnog vijeća za starije osobe i za umirovljenike kao savjetodavnog tijela pri vladi koja je zajedno sa premijerom Plenkovićem u drugom mjesecu 2017. godine sklopila je to jedan sporazum u suradnju s ciljem da se štite prava starijih osoblja i svaka osoba, tako i svakako umirovljenika. Jedan od razloga zbog čega je ova strategija značajna je upravo zbog toga da se vode politike, međuresorne politike za starije osobe sa ciljem sprječavanja siromaštva starijih osoba. I tu sigurno postoji jedna skupina naših starijih sugrađana koji iz raznih razloga nisu mogli ostvariti pravo na mirovinu, ali zbog manjka radnog staža. 2018. i 2019. godina biti će posvećena u smislu izračunavanja, u smislu analiza koliko ljudi ima kojima su potrebno osigurati neka sredstva za njihovo preživljavanje. Nije to tako baš kako je u javnosti, ali je e-savjetovanje, pa je dobro da se o svemu i priča. Dobro, to je socijalna mjera, može li onda iznositi više od nekih zarađenih mirovina? Uvijek kada donosimo socijalne naknade, njihove iznose i kada govorimo o pravima ko će ostvariti te naknade, moramo voditi računa da zaista ne napravimo nepravdu prema onima koji su stvarno zaradili svoje mirovine, kao i onima koji rade, da te naknade socijalne se ne približe iznosima plaća. Međutim, svjesni smo činjenica da socijalnih naknada u Hrvatskoj ima, vodimo našim sugrađanima, ali da njihovi iznosi nisu dovoljni za život. Ministrice, što je s demografijom? Hrvatska izumire. Kako to zaustaviti? Demografija je riječ koja je zaista sigurno najčešće spominjana sada u javnom prostoru. 70 godina nismo niti znali, tako reći, za tu riječ. Vlada premijera Plenkovića je odlučila se u svom programu uz gospodarski rast i razvoj, uz porast broja radnih mjesta i za demografsku revitalizaciju našeg društva. Sigurno je da to jedno sa drugim uvjetovano. Demografske mjere će se uvoditi. One su međuresorni problem, oni su međuresorni zadatak, oni su zadatak cijelog društva. Baš zbog toga je na vladi osnovano vijeće za demografsku revitalizaciju. Na čelu tog vijeća je premijer Plenković da se dokaže snaga i da se dokaže volja vlade da na tim mjerama ustraje. Međutim, vrijeme koliko je ova vlada, a to je 5 mjeseci, možda sada i 6, sigurno nije dovoljno da se nadoknadi u demografskom revitalizaciji propušteno vrijeme od 70 i više godina. Dobro, ali što ćete konkretno napraviti? Sve to lijepo zvuči, pisanje strategija, ali što konkretno? Kako? Otkud početi? Početi od mjera. Jedna od mjera koje smo već počeli provoditi je mjera subvencije kredita. Jedna od mjera koje smo počeli provoditi, odnosno koja će stupiti na snagu, a to je povišćenje rodiljnih i roditeljskih naknada za roditelje u prvoj godini života beba. Imamo mjere koje su prepoznate manje ili više, ovisi o tome kako ih ko gleda i da li ih neko prepoznaje pozitivno ili negativno u poreznim olakšicama. Konkretne mjere će biti predložene nakon sastanka Vijeća za demografsku revitalizaciju koje će biti uskoro, sada već početkom 5. mjeseca, da bi zaista onda iza njih i mogli stajati. Vidjeli ste kako...
vidjeli ste kako je to u javnosti kada ovako nešto kao poluinformacija iziđe. Ja zaista iza takvih poluinformacija ne želim stajati. Za mjeru povećanja rodiljnih i roditeljskih naknada imamo osigurana sredstva u državnom proračunu. Zakon je već na izmjena zakona je u raspravi i svaki zakon koji iziđe na savjetovanje u javnost ima procjenu fiskalnog učinka, tako i ovaj u izmjeni rodiljnih i roditeljskih naknada, a sve druge mjere biti će predložene kada budu i prepoznate kao mogućnost u proračunu. Ponavljamo ono što zaista u Hrvatskoj moramo biti svjesni, da gospodarska situacija i radna mjesta mogu biti i pokretači demografske revitalizacije. Ministrice, vaša prethodnica Bernardica Juretić odustala je od jedinstvenog novčanog centra. Vi ste rekli da ste ga skloni vratiti. Jeste li vi odustali? Nije, nisam sklona vratiti jedinstveni novčani centar u onom obliku u kojem je zacrtan 2014. godine, iz razloga što je već tada struka upozoravala da na jednom mjestu u tijelima državne uprave ne mogu naše stranke koje su naučene na stručan socijalni rad dolaziti i podnositi zahtjeve za socijalne naknade, iz razloga što su naši socijalni radnici educirani za posao koji rade. Imamo i studij socijalnog rada i to nije čisto administrativni posao. Ali konsolidacija socijalnih naknada je nama itekako značajna. Ona će se provoditi informatički. Baza je informatički naš SocSkrb sustav, gdje mi već sada vodimo sve naše socijalne naknade po zakonu o socijalnoj skrbi i na taj SocSkrb ćemo sustav dodavati module svih ostalih socijalnih naknada, a on je povezan i sa informacijama iz drugih državnih resora. Samo da kažem da nam je to itekako značajno iz razloga što je konsolidacija socijalnih naknada izuzetno važna kao podloga za određivanje minimalnog socijalnog standarda, pa onda i svih ovih socijalnih mjera i politika o kojima smo sad malo prije govorili. Ministrice, za to je bio spreman novac Svjetske banke. Jesmo li ga izgubili? To je bio kredit Svjetske banke. A kredit je nešto što se vraća sa kamatama i u vrijeme velike prezaduženosti ja mislim da je i dobro da nismo trošili taj novac i dalje, jer vidimo da je to bio projekat koji 2014. godine vlada koja ga je zamislila nije ostavila nikakav temelj. Sredstva koja se koriste za reformu u socijalnoj skrbi smo namijenili koristiti iz socijalnih fondova koje su ipak u 85% postotku bespovratna. Podaci o siromaštvu su sve porazni. Povećava li vam se broj korisnika socijalne pomoći, ministrice? Ja moram iskreno priznati da su naše socijalne naknade niske i da one ne mogu spriječiti možda taj i dalje osjećaj i stvarnu siromaštvo koje mi imamo. Broj korisnika se ipak ne povećava. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku Nove TV. Hvala vama.